I ti ste već u Leukemija. Dobro došli u novi, najnoviji video na mom kanalu. Ovom današnjem videu ću vam pokazati mašinu koju sam nabavio za svoj prvi stan. Znači, mašina je došla, još par svačica je ostalo i to je to. I kao što još možete vidjeti, kako je novina ova današnja Dusa Split Croatia. Ali dobro, malo sad da mi odmah krenemo na mašinu. Ovako, znači sam nove, to je znači ova mašina za robu, mašina rublja, marke LG, i što tu znači piše, direct drive 7 kg, ovo. Ovo sve se vidi, znači sve su ovdje one modele, tipke na njoj, one baš one prave, jer je baš to novi model mašine, evo ako kad vidite cijelu, odlično izgleda. Sad tu još, znači, to što piše na njoj, drive direct motor 10 years. Oh. Warranty. Dobro. Još, znači, već sam je priključio, sam je ovako sad tu sve one kabele njezine. Ovdje tu na ovu na struju, vodu. I još i nisam isprova kako radi. Ali, vjerojatno radi dobro, znači, i šta je još bilo, znači, za početak nisam zna di se uopće otvara, znači, prvo sam, mislim, gleda prvo ovdje tu, jel, negdje, ali nije, i onda kasnije dođem, vidim dva, ovdje skroz sa strane se otvara diva rupa ovdje. Tako. I održu se. Utrašnost je odlično. Tako je. Nice. Super. Sad dok jako lijepo zatvorim. Evo. Prvo još što sam izmenio dok sam ovaj stavio, ovaj tu ovaj čošak ovdje između kade. To je ovo ovdje, znači između sada. Znači kao što možete vidjeti, znači ovdje tu od kade, znači ovdje od kade do ovoga vamo sida. To sam prvo morao izbrati dok je nisam stavio ovako ovaj ćošak. A idealno je bilo, znači ovdje ima 65 cm, znači od kade do ovoga zida, a ovdje ima 60 cm. Znači taman da lipo vamo stane još malo nista je ovako ostalo još. Tako, odlično. Tamo je lipo vamo nasamo parkirala se i stala u ovaj kut. Nice. Tako da još nisam isprobao. Dobro. Znači sve ovdje tu, nice. Šta ovdje još dolimo? Dobro, da. I ovo još ne znam otvoriti. Ovo ti se stavlja onaj prašak. A dobro, ne smijem sad nasilu, tako da ne bi nešto slomio. Tako da ću ostav stručnjaku da mu pokaže. Tako da to da se jedino znam što znam otvoriti ova vrata ovdje gdje se stavlja roba. Tako, nice. Već šta se držim ovaj toaletni papir, znači već na njom i zasada šta ja trenutno sad držim. Da se stavio. Ne, tako. Ono sve sam se spojio, znači sva ova tri poveznice, evo uzid za struju vodu. Tako da još samo još preostajem da stavim neku šporu koznojenu u robu iza teretane i da vidim kako radi. Ali radit će, znam da se ono radit će ekstra. Nice. Ovo sad to, znači sad je došla mašina. Šta mi je još ostalo, još par štvrci, tako mi skroz ne bude sad gotov za stan. To je ostalo još, znači par slika. Sat da stavim ovdje u kućinu negdje, par slika. Sad, koja još zavijesa, još koja dekoracija ovdje za
dnevni boravak, znači to su još sve ono sitnice još što smo ostalo da nam još potpuno bude gotov stan. Znači još za dnevni boravak, znači zavjesa za prozor i za ovaj vam drugi, još koje tri slike ovdje za dnevni boravak. I vamo dekoracija još koja je u dnevnom boravku i da popuni novu policu sa nekim knjigama ili CD-a, čisto da dođe tako ta polica da ukrasa. Još namjeravam staviti ovdje u ovaj. Ovdje namjeravam staviti jelku, znači u ovaj ovdje tu kutak. Tamo vam došlo važno, ovdje je najbolje ovdje i pristajalo ovako. Pored ovoga stola i ovdje televizije između. Tako, baš će dobro doći. Tako, još i sam još fali, znači još mi fali još sat ovdje da stavim na ovdje površe ovoga frižidera, znači fali još sat. Samo će i doći. I šta još, sad stavio sam još prvu naljepnicu na frižider koja stoji, a to je Slovačka Bratislava. Sam bio u Bratislavi. To je prva naljepnica na frižideru. Tako da nice. Tako da. To je bilo to od ovoga videa. Ostavite jedan veliki like, share i subscribe. I zapratite me na mom najnovijem Instagramu, Leukemija Dujna Crstica. A mi do sljedeće epizode. Veliki pozdrav.